U večernjim satima nam dolazi kiša, ali već sutra se postepeno razvedrava. Više detalja donosi kolega Nedim Sladić. Dragi gledalci, dobro vam večer. Premještanjem Visinske doline preko centralnog dijela Europe na Panonsku niziju te frontalni poremećaj koji dalje odmiče ka jugoistoku kontinenta, uzrokovat će u večernjim satima padavine koje neće biti previše obilne, a jačanjem sjeverozapadnog visinskog strujanja uspostavlja se veća baroklinost atmosfere i pristiže veća količina svježijeg, ali u početku vlažnijeg zraka. Većina padavina uslijedit će tokom predstojeće noći i nastaviti padati u jutarnjim satima, pa će prije podne u većem dijelu naše zemlje biti u znaku pretežno oblačnog vremena sa kišom, pri čemu kiša iza 11 sati počinje prestajati na sjeveru i sjeverozapadu Bosne uz postepeno razvedravanje. Jutarnje temperature zraka većinom ispod prosjeka za maj mjeseci kretat će se uglavnom od 6 do 10, a na jugu naše zemlje do 14 stepeni Celzijusa. Raslojavanje oblačnosti sa sjevera zahvata veći dio zemlje, tako da su u drugom dijelu dana padavine u prestanku, a naročito i za 14 sati. U većem dijelu zemlje prevladavat će sunčano vrijeme uz promjenjivu oblačnost, a najsunčanije će biti na sjeveru Bosne. Vjetar umjerene jačine sjevernog i sjeveroistočnog smjera koji će u Hercegovini biti pojačaniji. Najviša dnevna temperatura zraka kretaće se uglavnom od 13 do 18 na jugu naše zemlje do 23 stepena Celzijusa. Dakle, od četvrtka do nedjelje očekujemo više sunčanog vremena, a temperature zraka u osjetnijem porastu. Vrlo brzo ćemo mjeriti i iznad 25 stepeni Celzijusa. Ugodno večer!